Na današnji dan prije 23 godine počela velika vojno-redarstvena operacija Oluja. U tri dana Hrvatska vojska i policija oslobodila je područje koje je 4 godine bilo pod samoprozvanom Republikom Srpskom Krajinom. Udarni je turistički vikend, zastoj i kolone od ranog jutra. Prije 50 godina započela je izgradnja prve i najstarije džamije u Hrvatskoj. Obilježavanje ovog jubileja započelo prigodnom tribinom. Od 1. do 7. kolovoza obilježava se tjedan dojenja. Ovogodišnji slogan je Dojenje temelj života. Na jednoj svjetskoj razini dojenje je važno da spriječava smrtnost i pobol djece, a u razvijenim zemljama, kao i svuda na svijetu, dojena djeca su manje bolesna. Već danima Europa pod udarom toplinskog vala. U Portugalu temperature blizu 50 stupnjeva. Nastavlja se i toplinski val u Hrvatskoj. Poštovani gledatelji Dnevnika, dobra večer. Na današnji dan prije 23 godine počela je završna oslobodilačka vojno-redarstvena akcija Domovinskog rata Oluja, u kojoj su nakon 4 godine okupacije pobunjenih Srba oslobođena područja u sjevernoj Dalmaciji, Lici, Banovini i Kordunu, a omogućene su i oslobodilačke akcije u susjednoj Bosni i Hercegovini. Hrvatska vojska i specijalne policijske jedinice krenule su 4. kolovoza 1995. u 5 sati u napad duž crte od Bosanskog Grahova na jugu do Jasenovca na istoku na bojišnici dugoj više od 630 km. Najveći uspjeh u operaciji postignut je u prijepodnevnim satima 5. kolovoza, kada su pripadnici 4. i 7. gardijske brigade Hrvatske vojske oslobodili Knin, dotadašnje središte i simbol srpske pobune, a točno u podne na Kninskoj se tvrđavi zaviorila 20-metarska hrvatska zastava. Uz Knin oslobođeni su i Gračac, Slovinac, Benkovac, Kijevo, Vrlika, Primišlje u blizini Slunja i Dubica, a hrvatske snage došle su na međunarodno priznatu granicu Hrvatske i BiH. Ili samo 84 sata hrvatske vojne i redarstvene snage, u kojima je bilo ukupno oko 200.000 ljudi, oslobodile su nešto manje od 10.500 četvornih kilometara, odnosno gotovo petinu države, što je utjecalo na završetak rata u BiH te mirnu reintegraciju Podunavlja u ustavno-pravni poredak Hrvatske. Osim što se obilježava važna obljetnica, u Hrvatskoj je ovaj vikend i udarni turistički. Zastoji i kolone od ranoga jutra. Pojačan je promet na cestama u smjeru mora i unutrašnjosti, osobito na autocestama, pa tako i na autocesti A3. Zbog vrlo gustog prometa tijekom turističke sezone na većini graničnih prijelaza sa Slovenijom, Bosnom i Hercegovinom, Srbijom i Crnom Gorom česta su i neizbježna čekanja, pa Hrvatski autoklub poziva vozače na strpljenje i razumijevanje. Na Jadran ovoga vikenda u velikom broju stižu italijanski turisti, pa tako i Ferragosto doprinosi povećanom broju putnika na hrvatsku obalu. U Gunji je održana tribina povodom jubilarnih 50 godina od početka gradnje prve džamije u Hrvatskoj. Tijekom pola stoljeća postojanja građevina je postala mjesto vjerskog, društvenog i kulturnog okupljanja, ali i dijaloga. Prva i najstarija džamija u Republici Hrvatskoj počela se graditi prije 50 godina u Gunji, a izgrađena je godinu dana poslije, davne 1969. godine. Danas je ova sakralna građevina u Gunji jedna od 4 džamije na području Lijepe naše, a upravo na jubilej početka gradnje vjernici muslimanske vjeroispovijesti prisjetili su se ovog velikog dana za njihovu vjersku zajednicu. Za jedan dan u jednu kavu sve je dogovoreno i sve je rješeno glede dokumentacije oko džamije. Tako da hoćemo da kažemo da je ova džamija, kako kažu Slavoniji, rađena u svom ruhu i u svom krvu. A o tome svjedoči povelja uzidana u temelje džamije.
Upravo je povelja ono što gradnju ove džamije čini jedinstvenom i daje joj ne samo vjerski, već i povijesni značaj. Istaknuo je na tribini gost predavač dr. Ševko Sulejmanov iz Instituta za društvena i religijska istraživanja sa sjedištem u Tuzli. 2. augusta 1968. godine, dakle, napisana je jedna interesantna povelja koja je, evo koliko ja znam, predstavlja unikat u praksi muslimana prilikom gradnje džamije. Povelja čuva jedan trenutak u kojemu je jedan narod koji je predstavljao manjinu zajedno s ostalim mještanima na vlastitu inicijativu krenuo u zahtjevan i velik pothvat. Ali je jako interesantno, dakle, se navodi da su sami mještani gradili džamiju, da to nije bio pojedinac. Tu se navodi, naravno, čak što više i materijal da je domaći i gradnja džamije. I naravno, spominje se i tadašnja vlast, zahvaljuje se kako vjerska, tako i državna. Osim džamije, u Gunji od 1960. godine postoji i odvojeno muslimansko groblje. U Gunji u neposrednoj blizini džamije sagrađen i islamski centar. Na nama je da to na neki način da afirmiramo jednu lijepu priču iz Gunje koja već godinama kruži, godinama ide jedne posljedne vibracije, da na tome ustrajemo. Stoga će se s obilježavanjem ovog jubileja nastaviti i u narednom razdoblju brojnim aktivnostima, sve do sljedeće obljetnice, kada bi svjetlo dana trebala ugledati fotomonografija, a u njoj će se imati što šta za pročitati i vidjeti. Ova džamija je mjesto okupljanja, mjesto zaista, ona je odradila svoj i u zadnjoj popravi i prije toga za vrijeme Domovinskog rata, tako da zaista džamija je više od džamije, više od nekakvog molitvenog prostora. U biti džamija i nije samo molitvište, niti islam, vjera, nekakvi skup obreda, nego jedan sustav života. Puno je velikih stvari proizašlo upravo iz ove džamije, koju je sagradio običan puk, da bi sada, nakon toliko godina, džamija izgrađivala narod. I upravo zahvaljujući džamiji, u priči o islamu i muslimanima u Hrvatskoj, Gunja je postala neizostavni dio. Potpisana je povelja o prijateljstvu između gradova Imotskog i Vukovara. Ovo je prijateljstvo zasnovano još za vrijeme Domovinskog rata. Iako Imotski nije pretrpio ratna razaranja, pretrpio je ogromne gubitke stradanjem velikog broja branitelja od kojih su mnogi stali i u obranu Vukovara. Od tih dana postoji intenzivna suradnja na razini braniteljskih udruga te cjelokupne braniteljske populacije. Osim toga, brojni su stanovnici nekad siromašne Imotske krajine emigrirali u bogatu i plodnu Slavoniju, gdje su se trajno nastanili. Intenzivnija i čvršća suradnja gradova nakon potpisane povelje trebala bi se očitovati na raznim područjima. Povelja je potpisana na svečanoj sjednici Gradskog vijeća Imotskog, održanoj povodom Dana grada Imotskog. Od 1. do 7. kolovoza obilježava se tjedan dojenja. Ovogodišnji slogan je dojenje temelj života. U posljednjih nekoliko godina u svijetu je porasla svijest o važnosti dojenja. Majke su svjesne da je to najbolje što mogu podariti djetetu, ali i isto tako da to uvijek nije posve jednostavno. Na sreću, na raspolaganju imaju potporu. Više je provjerila Žana Rajković. Majčino mlijeko bez sumnje idealna je hrana za novorođenče. Do dobi od otprilike 6 mjeseci djetetu nije niti potrebno išta drugo, budući da je dojenje najprirodniji, ali i najzdraviji način prehrane. Na jednoj svjetskoj razini dojenje je važno jer spriječava smrtnost i pobol djece, a u razvijenim zemljama, kao i svuda na svijetu, dojena djeca su manje bolesne. Dakle, oni imaju manje respiratornih infekcija, bolesti koje su praćene proljevom su manje izražene, ta djeca su manje alergična, imaju zdravije zube i najnovije istraživanja su pokazala da su inteligentnije. Dojenje je mnogo više od hrane, komunikacija majke i djeteta, ljubav i toplina, sigurnost i nježnost. No je li dojenje jednostavno? Mnogim ženama u samom početku zna biti prilično zahtjevno. Prvi susret s dojenjem majke imaju već u rađaoni. Gdje im odmah babice stavljaju dijete na prsa i gdje dijete ostvari prvi kontakt sa majkom, odnosno sa dojenjem. Nakon 2 sata oni dolaze kod nas na rodilište gdje ih preuzima medicinska sestra i ona dalje vodi brigu o majci i o djetetu. I dok su se u prošlosti savjeti i iskustva prenosila sa žene na ženu, danas nas o važnosti dojenja bombardiraju porukama i to nerijetko iskrivljenim sa svih strana. Pravo je rješenje uvijek stručna pomoć.
U svakom slučaju je dobro da one ili same ili na nekakav organizirani način ili od zdravstvenih djelatnika ili u grupama za potporu dojenja ili u drugim zdravstvenim ustanovama dobiju osnovne informacije o dojenju kako bi shvatile zašto je to važno i kako bi eventualno premostile nekakve prve moguće male poteškoće koje se mogu javiti sa uspostavljanjem dojenja. U trudnoći najčešće sa svih strana dolaze savjeti kako je dojenje neizostavno i najbolje za dijete. No nakon takvih imperativnih riječi vrlo je malo konkretne pomoći. Stoga je bolničko osoblje na raspolaganju majkama već od prvog dana djetetova života. Gdje ih educiraju individualno, svaki dan od 0 do 24 medicinska sestra i u timu gledanjem filma gdje zajedno, jel koje žene žele gledati film i educirati se dodatno, mogu svaki dan gledati film i dobiti dodatnu edukaciju u grupama i gdje one izmjenjuju dalje iskustva. A osim blagodati za dijete, dojenje nosi niz zdravstvenih prednosti i za majku. Žene koje doje imaju manji rizik karcinoma dojke i karcinoma jajnika. Znamo da je karcinom dojke jedan od vrlo velikih uzroka smrtnosti kod žena. I osim toga pokazalo se da i žene koje doje imaju manje učestalo povišen tlak. A po izlasku iz bolnice iskustva mogu nastaviti razmjenjivati i u grupama za potporu dojenja diljem Vukovarsko-srijemske županije. U grupi se radi teme koje su prednosti dojenja, kako pomoći majkama pri tehnici dojenja i izdanja i kako pomoći majkama prilikom nekakvih poteškoća i to je jedno lijepo druženje. Već gotovo 10 godina Vinkovačko rodilište ponosno nosi titulu prijatelja djece, koja daje jedan širi okvir u kojemu se shvaća važnost dojenja. Mi smo taj naslov stekli 2009. godine nakon velikog truda i rada svih naših djelatnika da bismo zadovoljili svih 10 koraka koje traži UNICEF. Uz veliki trud mi smo taj naslov i potvrdili tako da smo ove godine nakon reocjenjivanja koje je obvezno za sva rodilišta prijatelja djece taj naziv ponovno dobili i imamo pravo nositi ga iduće 3 godine. Oko svega vrijednog i dobrog valja se pomučiti. Često mladim majkama treba i pomoć okoline koja će barem biti uz njih. A oko dojenja se zaista vrijedi potruditi. Uzgojem konja u Hrvatskoj, posebice u ruralnim područjima, danas se bave rijetki i uporni. Veliki financijski izdaci i neisplativost uzgoja glavni su razlozi sve manjeg broja uzgajivača konja, no ipak i dalje ima entuzijasta, a jedan od njih je i Milan Mihaljenović iz Duzluka pokraj Orahovice, koji ljubav prema konjima gaji od malih nogu. 4 konja na istom imanju danas su rijetko viđena pojava. U ruralnim područjima konji su sve manje zastupljeni jer traže velike financijske izdatke, ali i konstantnu brigu. A onaj tko ih drži, poput Milana Mihaljenovića iz Uzluka, radi to samo zbog ljubavi. Isplati se uzgajati koji voli, samo iz ljubavi može držati danas konja. Nema neke prodaje, ne radi se s njima, samo jahanje, vozi se i tako. Svoje konje Milan koristi za vožnju fijakerom, ali i za rekreativno jahanje koje opušta i pruža neopisiv osjećaj svakome tko je probao tu vrstu sporta. Zbog zdravlja, zbog svega, zbog giban se čovjek progiba, malo opusti kroz šumu, livade. I gdje sve ljudi mogu jahati na vašim konjima? To je na vašem imanju sve? Na mom imanju i šire. 10-15 km, 20 u krug. Ova 4 konja hrvatski su toplokrvnjaci koji se pretežno koriste za konjički sport, dresuru, jahanje i vožnju kočijom. No, za tu pasminu u Hrvatskoj nema poticaja, pa je situacija za njih financijski teža od onih koji se bave uzgojem hrvatskih hladnokrvnjaka. Momentalno ja za ove konje nemam poticaja, jer imam 3 kastrata koji bi mogli ući u poticaj, ali nemaš na kastrata poticaj. A kobila, od kog sam ja kupio mamu, njenu gazda nije prijavio na poticaj, jel, tako da je izgubila licencu. Eto, to je tako sad. Sad su oni hrvatski toplokrvnjak, na njega nema poticaja. Ali ipak, Milanov entuzijazam i optimizam ne opadaju, jer u planu mu je, ukoliko se situacija u konjogojstvu popravi, možda i proširiti ergelu. Konje ne bi proširivao, imam dosta sad ta 4, a možda poslije se promijeni neko bolje vrijeme, možda će biti više konja.
A ono što mu do tada preostaje je ljubav prema konjima, koja s godinama još uvijek ne jenjava. Od djetinjstva i do duboke starosti. Unatoč činjenici da je uzgoj konja opterećen mnogim fiziološkim i tehnološkim poteškoćama, kao što su dugotrajnost, relativno zahtjevno držanje i rad s konjima, u ovom slučaju uzgoj konja u Duzluku uz ovog entuzijastu ima sigurnu budućnost. A sasvim drugačija su budućnost, STEM područje i robotika. Potvrda je i radionica u Virovitici koju je organizirao Institut za razvoj i inovativnost mladih. 15 djece i mladih učilo je osnove programiranja koje će im od velike pomoći biti u svladavanju brojnih poteškoća u budućnosti. Riječ je o projektu STEM Auto, kroz čije je radionice diljem Hrvatske u posljednje 3 godine prošlo više od 1000 djece. I na školskim praznicima ova djeca žele učiti. I to ni manje ni više nego programirati. Došao sam ovdje da naučim malo više o robotima tako da ih mogu razvijati i možda napraviti neke nove izume. Zato želim nešto naučiti. A učite nešto slično u školi ili doma? Ne. Došao sam da naučim malo više o robotici toliko da mi bude lakše u školi i zanima me to. I nema sumnje da će na radionici programiranja robotike i digitalne pismenosti to i naučiti. Riječ je o projektu STEM Auto koji u organizaciji Instituta za razvoj i inovativnost mladih obilazi cijelu Hrvatsku. U ovom konkretnom slučaju radi se o robotima M-Bot, što je skraćeno od moderni robot. Tu će oni naučiti kako mogu isprogramirati robota za izvršavanje nekoliko jednostavnih osnovnih radnji. U posljednje 3 godine kroz ovakve radionice diljem Hrvatske prošlo više od 1000 djece, a nekoliko desetaka tisuća ih je polazilo različite edukacije instituta. Da su roboti i programiranje budućnost, ova djeca već znaju, a čemu roboti služe, naučili su i prije dolaska na radionicu. Nekakvi strojevi. Znaš što oni mogu raditi? Može i pomoći ljudima da rade sve što je jako opasno. Oni mogu raditi sve što i ljudi, samo što ljudi njima upravljaju. Naprimjer, mogu isto hodati kao i ljudi. Cilj ovakvih radionica je upoznati djecu i s važnošću STEM područja koji obuhvaća znanost, tehnologiju, inženjerstvo i matematiku. Sva današnja tehnologija se zasniva na tim stvarima i upravo način razmišljanja koji nam je potreban za rješavanje bilo kakvih problema upravo je takav čovjek i koji se bavi bilo kakvim društvenim znanostima. Ipak treba znati ponešto statistike, treba znati nešto na računalu, napraviti sa tim podacima, pronaći neke podatke i slično, a upravo STEM osnove pomažu čovjeku da mu to bude što lakše. Hrvatski obrazovni sustav ovoj djeci to za sada ističu ne omogućava, pa su radionice o digitalnoj pismenosti itekako potrebne. Ova djeca će se na taj način naučiti projektno razmišljati i rješavati konkretne probleme, što će im pomoći kasnije, bez obzira na to da li će se baviti nekim STEM aktivnostima ili sličnima, jer upravo kada čovjek nešto konkretno rješava, daleko kvalitetnije se razvijaju sinapse u mozgu koje omogućavaju rješavanje bilo kakvih problema. Sad dok je informatika bila izborna, nismo baš toliko puno naučili, a sad ja mislim da je sad glavni predmet. Pa će se više naučiti o tom. STEM traži vrhunske stručnjake, prirodno talentirane s dobrim radnim navikama, kako bi bili spremni uloviti se u koštac s vrhunskom naobrazbom i izazovima cjeloživotnog učenja i usavršavanja. Možda baš među ovim mladim Virovitičanima sjede budući znanstvenici, matematičari i inženjeri koji će svojim talentom i radom unaprijediti to područje. Radionica na kojoj su naučili osnove može im biti odskočna daska za nove izazove. A izazov je i toplinski val koji je poharao Europu. Velike vrućine s temperaturama od blizu 50 Celzijevih stupnjeva najviše su pogodile Španjolsku i Portugal, gdje je povećan oprez zbog opasnosti od izbijanja šumskih požara. Švicarska je primjerice zbog vrućina dopustila vojnicima da nose kratke hlače, a finski supermarket pozvao je kupce da prespavaju kod njih kako bi se rashladili. Nastavlja se, doduše nešto blaži, toplinski val i u Hrvatskoj.
Poduzmite mjere, očekuju se ekstremno visoke temperature. Zaštitite sebe, djecu i starije. Postupajte prema savjetima danim od strane nadležnih tijela. Mogući su i kvarovi na pojedinim infrastrukturama. Stoji to u upozorenju Državnog hidrometeorološkog zavoda. I sutra će biti pretežno sunčano i vruće, sredinom dana i poslije podne umjeren razvoj oblaka. Najniža jutarnja temperatura od 16 do 21, a najviša dnevna uglavnom od 31 do 36 Celzijevih stupnjeva. I dnevnik je gotov. Hvala što ste večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Do sutra. Doviđenja.